Skala vrijednostnih prioriteta kod ne malog broja Drvarčana je poznata. Na prvom mjestu je čovjek, a na drugom mjestu dren, odnosno drenja. Pa tako je, od uvijek bilo. Pa to je naš brend. Od djetinjstva mi smo to kupili krču, to rastu u divljini ovim brdima. Mi imamo 100 stabala, ove godine nisu puno rodile, 2 tone smo za rakiju pripremili i jedno možda 500-600 kila u proizvode. Drenjina je po mnogo čemu jedinstveno voće. Jedino je u kojega neće crv, a veoma otporno je i na mnoge bolesti, jednako kao i na vremenske neprilike. Toga se i ne kaže bez razloga, budi zdrav kao dren. Ali drugo voće, nije uopšte rodilo drvar, pobio mraz, to je voćka jednako cvjeta 2 do 3 puta. Jedini cvjet koji se zanavlja na voćku. A finalnih proizvoda od drenjine je mnogo. Mućini džem, kuvani džem, džem bez šećera, liker, imber, to je sok ili sirup, gorki imber i da, to je to, i rakiju drenjinu. A kakva bi to drenijada bila bez ovog takozvanog veselog stroja? Vjerujte, nikakva. Pa 1 litar rakije dođe oko 6-7 kg drenjine. Pij drenju i bit ćeš zdrav kao dren. Evo, ja sam sad popio 3, evo me, ništa me ne boli. Ali kada ipak zaboli? Moji prijatelji, kumovi, znači svi drvarčani, znači ama baš svi, kad idu naročito kod doktora nose drenju. Privredno-turistička manifestacija Dani drvarske drenjene već je poprimila i regionalni karakter. Zasigurno afirmiše Drvar kao turističku destinaciju, kao mjesto gdje je ekološki ispravna i zdrava sredina, kao mjesto gdje se može naći proizvod od drena i sve prerađevine od ovog proizvoda, a samim tim znači afirmiše i poljoprivredne proizvođače, poljoprivredna domaćinstva, porodice koje se bave ovom djelatnošću. Radi se ovdje o poslu koji je dosta unosan, a bit će još unosniji nakon što svi ovi proizvodi od drenjine budu i službeno zaštićeni, na čemu se posljednjih godina veoma ozbiljno radi, ističu u Drvaru.